Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju posvećenu drugoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Od petka do nedjelje odigrane su utakmice 18. kola, posljednjeg kola u ovom jesenskom dijelu natjecanja i dobili smo potvrdu da je jesenski prvak Hrvatski nogometni klub Gorica. Prije svega pogledajmo sve rezultate ovog 18. kola. U petak 28. studenoga Hrvatski dragovoljac Gorica 0-1. Istog dana Inter je pobijedio Bistru s 3-0. 29. studenoga Imotski Lučko 3-1, a u nedjelju 30. studenoga igrane su utakmice Rudeš Segesta koja je završila pobjedom domaćina 3-0 i Dugopolje Sesvete podjela bodova 1-1. Ponovno prilično uspješno kolo za domaćine, 3 pobjede za Inter, Imotski i Rudeš, a na gostovanjima su jedan bod osvojile Sesvete i Gorica je uspjela osvojiti sva 3 boda na gostovanju u Sigetu i tako potvrditi naslov jesenskog prvaka. Evo kako su se ti spomenuti rezultati odrazili na tablicu druge Hrvatske nogometne lige uoči odlaska na zimsku stanku. Kao što sam rekao, pobjedom u Sigetu Gorica je potvrdila naslov jesenskog prvaka, u 16 utakmica osvojila je 33 boda, a drugoplasirani Inter ima 2 boda manje i jednu odigranu utakmicu više. Sesvete i Cibalija imaju identični bodovni učinak nakon prvog dijela prvenstva. Na 5. mjestu je Dugopolje s 24 osvojena boda, a odličan posao napravio je Rudeš s 2 pobjede u posljednja 2 kola i skočio sve do 6. mjesta. Slijede Segesta s 20, te Hrvatski dragovoljac i Imotski s 19 osvojenih bodova, a za sredinom tablice ozbiljno kaskaju Bistra i Lučko, te na kraju ove jesenske polusezone djeluju kao glavni kandidati za ispadanje iz lige. Pogledajmo odmah i tablicu, odnosno ljestvicu strijelaca. Nakon 18 odigranih kola, na vrhu je i dalje Ilija Nestorovski iz Intera s 15 postignutih pogodaka. Tomislav Kiš iz Gorice malo je posustao u završnici polusezone i ostao na 11, dok treće mjesto drži Jakov Puljić iz Cibalije s 9 golova na svom kontu. Josip Ćorić iz Sesveta ima 7, Tomislav Mrkonjić iz Imotskog 6, a 3 igrača postigla su po 5 golova. To su Frank Zoa iz Sesveta, Ante Vitajić iz Dugopolja i kapetan Segeste Antonio Hrnčević. Zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti našeg ovotjednog gosta Damira Mužeka. Dobro vam večer, dobrodošli na Kreator TV. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Vi ste bivši nogometaš s inozemnom karijerom, a posljednjih 10 godina ste u trenerskom poslu i blisko ste vezani za drugoligaški nogomet, zar ne? Pa da, već dugo, od 2003. godine sam se oprostio od karijere igrača i preuzeo ovaj teški kruh koji je kod nas dosta težak i evo, plovimo koliko plovimo. Završio nam je dakle ovaj jesenski dio natjecanja u ovoj sezoni druge Hrvatske nogometne lige. Pretpostavljam, redovito ste pratili sve utakmice i sva događanja u našem drugoligaškom nogometu. Kako biste općenito ocijenili drugu ligu gledajući kvalitetu utakmica tijekom ove jeseni u 18 kola? Pa gledao sam i putem vaših ekrana i cijelo vrijeme sam pratio Gorice, jer mi tamo i sin igra. Pa sam ono opet totalno u tome, bez obzira što nisam momentalno angažiran u jednom klubu. Pa, kako komentiram cijelu tablicu i sve u drugoj ligi, drago mi je da je konačno došlo da ima samo 12 klubova. Sljedeće godine će biti 10, bit će kvalitetnija liga i bit će, ja mislim, još više derbija i više neizvjesnosti. Mada i ove godine već vidimo da skoro svakoga može pobijediti. Uvijek se neko malo izdvoji, ove godine su se Inter i Gorica izdvojili i to, ja mislim, potpuno zasluženo i vjerujem da će i oni na kraju sezone biti u tom vrhu. Evo, izdvojili smo još neke statističke podatke ukupno gledajući ovu polusezonu koja je iza nas. Odigrano je ukupno 90 utakmica u tih 18 kola. Naravno, ne računamo one utakmice koje je odigrao Pomorac, a kasnije su izbrisane iz evidencije. Ukupno je postignuto 226 golova, što je u prosjeku 2,51 pogodak po utakmici. Najefikasnije bilo je 11. kolo, igrano od 11. do 15. listopada, u kojem je postignuto čak 18 golova. Iz tog kola pamtimo pobjedu Segeste nad Sesvetama rezultatom 4-3 i pobjedu Imotskog u Vinkovcima rezultatom 3-2. S druge pak strane, najneefikasnije kolo bilo je 6. kolo, u kojem je postignuto jednako toliko pogodaka. Od 5 utakmica jedna je završila bez golova, na 2 je postignut po 1, a na 2 po 2 pogotka. Vidjeli smo malo prije kako izgleda ukupna tablica druge Hrvatske nogometne lige. Prvo zapravo što nam upada u oči je da je ostalo 11 klubova, a ne 12 koliko ih je započelo natjecanje. Nažalost, dogodio se taj jedan ružni slučaj Pomorac.
Pa dobro, ne ponovilo se više. Možda bi trebalo biti nekakve i druge sankcije ili ne znam što bi trebalo izmisliti, da nekakve garancije se daju prije sezone da taj klub može uopće nastupat. Sad ne znam, to neću u to ulaziti, jer to je više za ljude koji vode klubove da to nekako probaju riješiti, ali mislim žalosno i velim, ne ponovilo se više. Da, neke su utakmice odigrane, pa su onda brisane iz evidencije. Igrači su na tim utakmicama postizali golove koji su isto brisani, ali su zarađivali i kartone koji se onda nisu mogli obrisati ili su odrađivali suspenzije i to je zapravo na neki način narušilo i regularnost. Da, malo je narušilo regularnost. Tu je najviše profitirali su tu, Segesta je najviše profitirala, ali ona jedina... Izgubila utakmicu od pomorca. Da, tako da, ali velim, ne ponovilo se i opće, žalosno je opće o tom uopće pričati. Bolje da pričamo o boljim stvarima. Od 11 klubova koji su preostali u natjecanju, koga biste izdvojili kao najugodnije iznenađenje, a koga kao nekako najveće razočaranje? Pa ne mogu reći, u biti kad pogledamo tablicu, uvijek je tablica na kraju realna. Tako da, jedino me malo me iznenađuje, Bistra me iznenađuje malo zbog toga što, i čak i Imotski, zbog toga što kad klubovi uđu u viši rang natjecanja, oni igraju s nekakvim većim elanom, sve im je novo, pa imaju nekakvi motiv više nego ostali klubovi. Međutim, ove godine se dogodilo nešto malo čudno, pa Imotski na kraju i Bistra su pri dnu tablice, tako da, to me malo iznenadilo. Ovo drugo mi je sve, po meni je sve nekako i realno. Tablica je, uvijek kažem, tablica je na kraju, kad ju pogledate, uvijek realna. Tijekom vikenda koji je iza nas, odigrano je 5 utakmica 18. kola, Cibalija je bila slobodna, za njih je zimska stanka počela nešto ranije nego za ostale klubove. Na ovim ostalim terenima 5 utakmica možemo reći dosta očekivani rezultati. Pa i očekivani rezultati, da, gledajte, Dragovoljac i Gorica... Sve je moglo, mislim, bila je utakmica na televiziji, znači moglo je biti i drugačiji ishod utakmice. Međutim, Gorica je ono, pokazala je ono zašto je prva. Mislim da imaju najboljeg trenera su imali u biti u drugoj ligi, gdje je ekipa točno se zna ko šta radi. I kad gledate utakmicu malo drugačijim očima, vidite da je Gorica, mislim, u tom segmentu uvjerljivo bila najbolje posložena. Ali velim, moglo je biti drugačije da je Dragovoljac iskoristio penal. Dobro, sad kad ste već spomenuli, onda posvetit ćemo se detaljnije toj utakmici, jer je to bila i naša središnja utakmica u ovom 18. kolu. Dakle, Gorici je na gostovanju u Sigetu trebao jedan bod za potvrdu naslova jesenskog prvaka, ali igrači Ilije Lončarevića osvojili su sva tri. Vrlo slično kao u prošlom kolu protiv Intera, tada su zabili rani pogodak i onda to čuvali do kraja. Jednako tako je bilo i u Sigetu kod hrvatskog Dragovoljca, no pogledajmo sažetak te utakmice, a onda se vraćamo u studio na jednu detaljniju analizu. Nakon pobjede nad Interom u derbiju 17. kola, Gorica je u posljednjem jesenskom kolu stigla u Siget kako bi potvrdila titulu jesenskog prvaka. Za to joj je trebao bod, no momčad Ilije Lončarevića željela je nastaviti svoj pobjednički niz i zadržati stečenu prednost pred divom iz predgrađa. Uoči ove utakmice, hrvatski Dragovoljac držao je 7. mjesto na tablici, a vodeću momčad lige ugostio je s optimizmom nakon 5 osvojenih bodova u posljednja 3 kola. Također, Sigećani su Gorici željeli uzvratiti za težak poraz iz 7. kola s velikih 5-0. Bila je to utakmica koja je presudila Davoru Mladini, a njegov nasljednik na klupi Dragovoljca, Roy Ferenčina, za ovu utakmicu nije mogao računati na kartonirane Kendeša i Štefanca, te ozlijeđene Jajčinovića i Vasilja. Trener Gorice Ilija Lončarević sastav je morao slagati bez Mihalja, Budimira i Kepčije, a u odnosu na derbi s Interom jedina promjena bio je povratak Raka u prvih 11 nakon odrađene kazne zbog žutih kartona, dok je na klupu preselio Mihaljević. Utakmicu je vodio sudac Jelenčić, a pomagali su mu Radić i Babić. 5 minuta igralo se izjednačeno i bez prilika, a onda situacija koja je, pokazalo se kasnije, riješila utakmicu. Jerković je prenio loptu na polovicu hrvatskog Dragovoljca, a domaća obrana kao da ga nije shvatila ozbiljno. Branić Gorice to je iskoristio, odigrao dupli pas s Kišom, pa preciznim udarcem svladao domaćeg vratara Pušeljića. Bio je to drugi ovosezonski pogodak Jerkovića. Hrvatski Dragovoljac brzo je dobio priliku za povratak u utakmicu, ali nije ju znao iskoristiti. Igrala se 12. minuta kad je nakon gužve pred vratima Gorice srušen Zlatar. Sudac Jelenčić pokazao je na bijelu točku, a loptu je namjestio Matija Porecki.
Njegov udarac bio je prilično snažan, no Koprić je pročitao njegovu namjeru i sačuvao svoju mrežu. Do kraja prvog dijela vidjeli smo malo dobrih akcija. Još je dva puta za domaće pokušavao Porecki, ali Koprić je okršaje s napadačem Dragovoljca u prvom dijelu dobio s 3-0. Treneri su u nastavak ušli s istim sastavima, a prvu prijetnju kreirali su gosti. Kiš je u 49. minuti spustio loptu za Raka, čiji dobar udarac u korner odbija Pušeljić. 4 minute kasnije velika gužva u kaznenom prostoru gostiju. Na kraju duge akcije pokušava Lesjak, no Koprić ima odgovor i na to. Vratara Gorice nakon toga su zadesili problemi. Nisu mu ih stvorili domaći napadači, već ozljeda zbog koje je nakon nekoliko minuta morao izaći iz igre. Mijenjao je i Ferenčina, uveo Kešinovića i Cetinu, a umjesto Koprića Lončarević je na vrata morao poslati prvi put ove sezone mladog Šuškovića. Prvi test za rezervnog vratara Gorice dogodio se u 75. minuti kad je iz slobodnog udarca pucao Lesjak, a uz manje poteškoće Šušković zaustavlja njegov pokušaj. U 79. minuti Komorski zarađuje žuti karton zbog igranja rukom, a iz slobodnog udarca dobro puca Mihaljević. Međutim, Pušeljić je opet na mjestu i održava hrvatski dragovoljac na minimalnom zaostatku. Samo 2 minute kasnije domaći su ostali s igračem manje. Komorski je potezao Dvornekovića, a Jelenčić nije imao milosti, te je stoperu Crnih pokazao drugi žuti karton. S igračem više Gorica je dobila još više prostora za kontranapade, a najbliže pogotku bio je Mihaljević. Pucao je iz kosa, ali Pušeljić je još jednom na mjestu. Ferenčina je u završnici u napad poslao dvojcu visokih stopera, Kešinovića i Barača, a to mu se umalo isplatilo u 87. minuti, kad je Šušković pogriješio pri ispucavanju, a Barač glavom zamalo pogodio mrežu. Bila je to posljednja prilika za domaće, dok je Gorica u samoj završnici prijetila iz daljine, preko Jančetića i Milanovića. Rezultat se nije mijenjao i Gorica je stigla do svoje 9. ovosezonske pobjede, te potvrdila titulu jesenskog prvaka. Hrvatski dragovoljac poražen je 8. put ove sezone, prvi put na svom terenu od kad je momčad preuzeo Roy Ferenčina. Nakon utakmice domaći je trener istaknuo vjeru u uspješnije proljeće, dok je Ilija Lončarević poručio da će jesenski naslov malo značiti ako Gorica na toj poziciji ne ostane do kraja prvenstva. Pa, nisam očekivao takav scenarij, očekivao sam da će biti teška utakmica kao što je bila. Kao što sam igrača cijeli tjedan upozoravao, Dragovoljac je sasvim neka druga momčad nego što je bila kad smo pobijedili 5-1 u Gorici. I normalno to su danas i pokazali. Teško je sada reći o našoj zasluženosti više ili manje. Zabili smo gol, pobijedili smo. Osvojili smo to neko jesenski dio prvenstva, prvi smo na tablici, ne mogu reći ništa drugo nego da sam zadovoljan i da čestitam svojim igračima na jedno, reklo bi se, visokom moralu. Mi smo prvi sada u jesen, to ništa ne mora značiti ukoliko mi prvo kiksamo u nekim kadrovskim problemima, jel? I ukoliko ne budemo pravi u proljeću da to zadržimo. Biće i Inter, počeće od Intera pa dalje, bit će sigurno i jači, i snažniji, i motiviraniji i treba će biti jako dobar da se izdrži trka za prvo mjesto. Pa dobro, da, vidi smo, znali smo da će biti teška utakmica, znali smo da igramo protiv jedne odlične Gorice. Presudio je taj prvi gol i za to su bili bolji, makar gledajući sad je prvo poluvrijeme, gdje smo mi sigurno 20-25 zadnjih minuta prvo poluvrijeme dobro izgledali na terenu, možda smo zaslužili bod, ali opet igra se za golove, oni su zabili taj gol i ja im čestitam na toj pobjedi. Ja se nadam da ćemo se sad u zimi posložiti, da ćemo se pojačati i da ćemo pružati bolje partije na proljeće. Ponovno smo u studiju, cijenjeni gledatelji. Gospodine Mužek, evo vidjeli smo već drugo kolo za redom po istom receptu pobjeda Gorice. Rani pogodak, kasnije ta čvrsta obrana koja je uspjela izdržati sve napade hrvatskog dragovoljca i tu je ta titula jesenskog prvaka. Pa to je ono što sam vam rekao i malo prije. Zna se točno ko šta radi i kakav je sustav igre i di se ko u biti nalazi u kojem momentu. Imali su oni i tu sreću da su zabili golove na početku, poslije ne bih rekao da su se branili. Oni uvijek igraju i dosta otvoreno, mada neko kaže to je... Oni igraju jedan nogomet sa dobrom organizacijom, sa dobrim igračima koji znaju šta im je raditi i uvijek imaju dobar rezultat. Normalno, tu je i faktor sreće koji nekad malo pomazi, nekad malo ne, ali to je tako.
titulu jesenskog prvaka. Gorica je osvojila pod vodstvom Ilije Lončarevića. Vi ste jako dobro upoznati s trenerskim kvalitetama gospodina Lončarevića. Vi ste bili njegov pomoćnik u Interu iz Zaprešića. Što nam možete reći o njegovim posebnostima i tim trenerskim metodama? Pa što mogu reći? Mogu reći o njemu sve najbolje. On je mene, u biti mogu i reći, i stvorio i preko njega sam, mislim ne preko njega, nego njegovom zaslugom, njegovim dobrim igrama u tom momentu u Interu, sam i otišao u inozemstvo i napravio si nekakvu karijericu, ajde uzmimo tako da kažem. Kvalitete njegove su da nevjerovatan instinkt za prepoznavanje mladih igrača. I to je na kraju sad oplemenio da su ga uzeli u Hrvatski nogometni savez i da su mu povjerili tu ulogu da vodi brigu o svim mlađim uzrastima gdje je on, ja mislim, neprikosnoven na ovim našim prostorima. Dakle, to upravo to što ste rekli, to je možda i najveća novost nakon ovog 18. kola, da je Ilija Lončarević odlučio napustiti klub Gorice i prihvatiti taj jedan posao u Hrvatskom nogometnom savezu. Mislite li da će to jako naštetiti Gorici? Pa sad koliko će naštetiti, to ćemo vidjeti u budućnosti, ali da će im biti jako teško i da će biti svakome teško ko dođe na tu poziciju, to je mislim i vrapcima jasno na grani, ali koliko će im biti teško, velim, teško je sad to reći, ali trener je koji je u jedan sistem uspješno proveo u Gorici, koji je bio i koliko, mislim, 2 godine već u Gorici, di je gradio sve od temelja i napravio je prave stvari, a sad kak će biti dalje, vidjet ćemo. Samo možemo čekati i vidjeti. Da svakom će biti teško. Sad ko će biti, kak će biti, sad i to. Za sad nema nikakvih informacija tko bi mogao biti nasljednik? Pogledajte, uvijek se kolaju razno razne priče. Ova ima, ona ima. Po meni je najbolja situacija, možda, neću reći sad da je 100% da sam ja u pravu, da bude njegov pomoćnik koji je već i dugo s njim. I bio je u Interu zajedno dok sam ja bio sa Ilijom i sad je u Gorici zajedno s Ilijom. Zna njegov način rada, zna igrače, da li mu je vrijeme da mu daju šansu. Ja mislim da je gospodin Brnas, ali da li će oni to prihvatiti ili neće, da li će oni, kako se zove, tak razmišljati kako ja razmišljam, ili to ćemo vidjeti. Dobro, da. Ostaje nam samo onda pričekati i vidjeti što će biti do proljeća. Idemo se mi još posvetiti onome što je iza nas. Gorica je uz Inter i možemo reći Sesvete nedvojbeno momčad koja je tijekom ove polusezone pokazala najviše. S tim da zapravo još mogu i žaliti za nekim bodovima koje su prosuli. Bilo je puno utakmica u kojima je Gorica nadigrala svog suparnika, bila bolja momčad na terenu, a onda osvajala samo bod. Ima dosta remija Gorica, ukupno čak 6 ove sezone. Ove posljednje 2 utakmice su bile sasvim jedna suprotnost. Momčad nije igrala baš tako posebno dobro, to je priznao i trener Lončarević, a osvojili su 6 bodova uz te rane pogotke u ranoj fazi utakmice. Pa to sam vam rekao kad sam govorio o tablici, ukupnoj tablici, da je ona uvijek realna. Znači sad zadnje 2 kola su oni pobijedili, gdje je i realno moglo biti i nerešeno. Znači oba 2 utakmice su mogli realno nerešeno završiti. A tamo negdje gdje su oni bili puno bolji, i gdje su mogli pobijediti, gdje je bilo realno ono očekivati pobijedit će, tamo je završilo nerešeno. Tako da ovo je opet na kraju, tamo si imao sreće, ovdje nemaš sreće, sad opet tu imaš, tamo nemaš. Sve se na kraju to izjednači i da se nekakav realna slika toga. Još jedna zanimljivost vezana uz utakmice Gorice u ova posljednja 2 kola je da su te pobjedničke pogotke postizali igrači iz obrane. Protiv Intera Labudovića, sad protiv hrvatskog dragovoljca Jerkovića. Dobro, protiv Intera je bila situacija, bio je prekid pa je došao u napad obrambeni igrač. A međutim u ovoj drugoj utakmici protiv dragovoljca je Jerković ono fantastično prošao kroz sredinu. U biti su ga igrači dragovoljca ostavljali, napravili mu jedan put, lijevak su mu napravili, gdje su ga puštali skroz od svojih 20 metara, gdje on to fantastično iskoristio i mislim dobar igrač koji je to iskoristio, sa kišom odigrao dupli pas, udario po golu, zabio i super za njih. Sjajni napadački trol iz Gorice, Kiš Dvorneković Rak, kao da se malo umorio pod kraj ovog jesenskog dijela natjecanja. Oni su ukupno zabili 19 golova ove sezone, ali u posljednja 3 kola niti jedan od njih se nije upisao u strijelce. Pa dobro, to opet govorim, to je opet ona kvaliteta ekipe di su oni vukli na početku, možda di su donosili pobjede i rezultate. Na kraju je obrana malo povukla što se tiče golova. I osvojili su tih 6 bodova jako potrebni za njih i di su ih ostavili i učvrstili na prvoj poziciji.
Možemo se malo sad posvetiti hrvatskom dragovoljcu. Ako se izuzme taj slabiji početak utakmice i ta jedna nepažnja koju ste malo prije spomenuli kod te akcije Jerkovića i Kiša, hrvatski dragovoljac je pokazao da se može sad nositi s ovim klubovima iz samog vrha tablice. Igrači Roja Ferenčine su obrambeno odradili jako dobar posao, posebno u zaustavljanju ove trojice igrača koje smo malo prije spomenuli. Stvorili su i neke prilike koje nisu iskoristili, naravno najviše mogu žaliti za onim propuštenim kaznenim udarcem. Pa gledajte, od kad je došao Roj Ferenčina u Dragovoljac, detektirao je njihove mane ili slabosti, ili ne znam kako bi se izrazio, i to je pokušao na terenu pretočiti u nekakvu čvrstinu, u nekakvu stabilnost i ne znam. I to mu je uspjelo. Po meni je to uspjelo, međutim oni imaju jako veliki problem sa svojim kadrom i morat će u zimu potražiti i malo i bolje igrače. Neću reći da su ovi loši igrači, dobri su i to i školovani igrači, ali za nešto više, a oni imaju uvijek ambiciju, imaju prekrasno ime, naš hrvatski dragovoljac, da naprave više morat će ići na tržište malo potražiti, pomoći treneru i sebi samima da idu prema gore. Evo i ova utakmica zapravo pokazala jedan nedostatak rješenja u napadačkom dijelu momčadi. U završnici utakmice Roj Ferenčina je u napadu imao dvojicu stopera, Kešinovića i Barača. Probao je s njihovom visinom nešto napraviti i doći do gola Gorica. Da, pa to sam vam i rekao, znači imaju jako slab, neću reći opet slab kadar, imaju jedan kadar koji ne zadovoljava potrebe koje one ambicije imaju. Tako da Kišinović prošlo kolo je protiv, ne znam s kim su kući igrali, Sesveta je zabio izjednačujući pogodak, isto nije imao više rješenja, onda je stopera stavio zbog visine. Tako je pokušao i sada, međutim sad malo je možda čvršća i viša ekipa Gorice, to nije dozvolila i nije mi to uspjelo ove pute. Spomenuli ste tu čvrstinu koju je Roj Ferenčina donio u momčad. Pokazuju to remi protiv Cibalije i Sesveta, pobjeda protiv Intera i ovaj tjesni poraz od Gorice. To pokazuje da oni imaju kvalitetu zapravo za više od ovog trenutačno osmog mjesta koje drže na tablici. Očekujete li onda napredak od hrvatskog dragovoljca u proljeću? Da, očekujem napredak, ali ga očekujem ako će se malo pojačati. Oni sad imaju čvrstinu, defanzivnu čvrstinu. Znači oni se mogu nositi da ne prime sad 2-3 gola ili više koliko su primali prije. Oni se sad bore, ali prema napadu nemaju nekakvih rješenja. Znači oni da bi išli prema gore moraju prema napadu nešto napraviti. Znači neminovno je da traže ili nabave nekakve igrače prema napadu. Mislim nekakvu špicu, vezne igrače, bočne igrače koji su prodorni, nešto prema tome. Onda će moći prema gore, ali ako ovako ostane, teško da će moći prema gore ići. Evo kad ste spomenuli obranu, inače taj dvoboj hrvatskog dragovoljca i Gorice bio je dvoboj najslabije i najbolje obrane druge hrvatske nogometne lige. Možemo pogledati i obrambeni učinak klubova u ovoj prvoj polovici sezone. Gorica je u svojih 16 utakmica primila samo 10 golova, dakle 0,62 pogotka po utakmici u prosjeku. Druga najbolja obrana je obrana Dugopolja, nakon toga slijede Inter, Rudeš, Sesvete i Cibalija, onda je malo veći razmah dolaze ovi klubovi koji su u donjem dijelu tablice. Segesta 23 primljena pogotka, Bistra 24, Imotski 26, Lučko 27 i hrvatski dragovoljac čak 29 golova u 17 utakmica, 1,71 pogodak po utakmici u prosjeku. Ta loša statistika hrvatskog dragovoljca zapravo više seže iz onog prvog dijela sezone kad su poraženi, primili su 5 golova u Sesvetama, 5 golova u Velikoj Gorici. Pa to opet govori o samoj tablici, ono opet što smo prije govorili, opet se na to vraćamo stalno kad govorimo te statističke podatke. Opet je to sve realno. Znači, primaju puno golova, ne zabijaju, mislim, svi imaju problem sa tim napadačima, svi traže napadače, ali rijetko koji ih i nađe. Uvijek se dogodi u sezoni da neko zabije više golova, neko manje. Inter ima sreću da ima Iliju Nestorovskog koji je, mislim, nije igrač za drugu ligu, on mora ići negdje dalje da dokaže te svoje golgeterske sposobnosti ili ovaj Kiš isto u Gorici. Ali ti primljeni pogodci, evo opet se moramo na Goricu vratiti, ima samo 10 primljenih pogodaka. Opet je to sve stvar njihove koncepcije igre, da su svi iza lopte, da svi napadaju loptu, da svi, znači, mora funkcionirati ekipa od 1 do 11 da bi imali dobre rezultate. Stvar organizacije.
Možemo malo proanalizirati domaći, odnosno gostujući učinak kluba ove sezone. Zanima da je Gorica, ono što ste spominjali, problemi s njihovim terenom. Gorica je više bodova osvojila na gostovanjima nego kod kuće na svom terenu. Pa da, evo, tu smo se s tim isto bavili. Kao gosti su osvojili 18 bodova. Gorica, sad govorimo o Gorici. Znači, na drugoj poziciji je Inter, isto kao gost. Cibalija pa Dugopolje. Opet govorimo zašto su osvojili toliko bodova u gostima. Pa vjerovatno zbog toga što im je i lakše igrati u gostima. Kod kuće Gorica ima i loš teren i protivnika koji se zatvori. Teško je tu razviti nekakvu igru i doći do nekakvih situacija i za pogotke i za ne znam šta. Međutim, kad ste gost, onda vas domaćin hoće stisnuti. A Gorica i Inter isto i Cibalija, vjerovatno kad su toliko imaju toliko bodova u gostima, hoće ju igrat. Mislim, oni su i bivši, u stvari Inter i Cibalija su bivši prvoligaši, pa i takav imaju način, pogotovo u drugoj ligi, da napadaju, da hoće i da traže igru i ne znam šta. I onda im dolazi do puno tih bodova u gostima. A kod domaćin opet imaju, svi imaju problem kod domaćin, jer mi smo takva liga da se svi manje više zatvore i nama je bo dobro pa ćemo zatvoriti ako šta napravimo, na kontre napravimo. Međutim, najuspješniji domaćin su Sesvete tijekom ove jeseni i još možda vrijedi izdvojiti jako dobar domaći učinak Segeste. Da, pa evo, to smo komentirali Segesta, znači isto domaći učinak je fantastičan, međutim kao gost su jako loši, to je ono... Tipična jedna domaćinska ekipa koja ide na gostovanje kao joj samo da ne izgubimo puno, joj kad bi uzeli bod bilo bi super, umjesto da idu i na gostujući teren sa logikom koji kod kuće, ajmo probati igrati, pa bolje da izgubimo, ne znam, u nekakvoj igri gdje ćemo imati šanse, gdje ćemo probati igrati, nego da izgube, da su cijelo vrijeme u svojih 16 metara i onda izgube 1-0 u 90. minuti. Dobro, još za kraj samo ove utakmice Gorica, odnosno Hrvatski dragovoljac Gorica. Pogledajmo kakav nam je komentar dao predsjednik Hrvatskog dragovoljca, gospodin Ivica Perković, i o polusezoni Hrvatskog dragovoljca, ali i ovoj polusezoni općenito, s obzirom da je on i predsjednik udruženja drugoligaša. Kakva je jedna vaša generalna ocjena ove polusezone za vaš klub? Pa počeli smo dosta loše. Mislim da nisu naši igrači dobili dovoljno priliku, pogotovo mlađi igrači. Promjenom trenera došao je Roje Ferenčina koji je imao malo hrabrosti i dao je šansu ovim mladim poletarcima i igračima, tako da danas igra 7-8 igrača koji su ponikli u školi nogometa i uz iskustvo ovih naših igrača koji su došli kod nas u klub, podigo je razinu i kvalitetu, borbenost i očekujem sigurno da tako i nastavimo dalje. Očekuje nas sada prestrojavanje u ovoj mrtvoj sezoni. Vjerujemo sa 2-3 kvalitetna igrača da ćemo se moći nositi sa ostalima takmancima i vidjeli smo u ovim utakmicama da smo ravnopravni sa svima iz gornjeg dijela tablice. Znači, uz pojačanje mogli bi i mi biti iznenađenje na proljeće. I još za kraj jedan komentar općenito drugoligaškog natjecanja. Vi ste predsjednik udruženja drugoligaša. Dakle, ova jedna prva polovica sezone u ovoj 2014. i 2015. Kako ste zadovoljni? Pa ja kao predsjednik mogu reći da sam zadovoljen i sa ponašanjem igrača i sa ponašanjem rukovodstva i da je kvaliteta, razina igre, da je dosta kvalitetna. Smo vidjeli da nema izrazitih favorita, da u ovoj ligi stvarno svako može svakoga pobijediti. Očekujem, kako nam god je teško sada sa ovim zadnjim događajima, sretan sam da to nema na drugoligaškim utakmicama. U pauzi utakmica skoknite do Smith Commerca u Zagrebu, Petrinji i Stupniku i nabavite sve za gradnju i opremanje stana. Topić, najveći prodajni lanac autodijelova vodećih svjetskih proizvođača. Posjetite nas u jednoj od 100 poslovnica diljem Hrvatske. Više saznajte na Topić.hr ili na našoj Facebook stranici. Ugodnu i sigurnu vožnju žele vam autodijelovi Topić, sigurnost u pokretu. People who know use Valvoline.
Vulkal, najbolja formula za gume. Njima treba Ekto gorivo. Vama maksimalna snaga. Ekto, Lukoil, čista energija. Love driving. Advan. Yokohama. Požuri. Nemoguće je. Presport je internet. Ipak je sve moguće, baby. Tenet, sve moguća misija. Najbrži internet do 20 megabita u sekundi. Prvih 6 mjeseci za 0 kuna mjesečno. Nazovi 0800 13 13. Evo nas ponovno u studiju, cijenjeni gledatelji. Sad ćemo se posvetiti malo viceprvaku ovog jesenskog dijela natjecanja, a to je Inter iz Zaprešića. Gospodine Mužak, to je vaš bivši klub. Bili ste asistent Iliji Lončareviću, kasnije ste vodili momčad i samostalno. Isto tako poznajete i rad aktualnog trenera, gospodina Samira Toplaka. Po vama, je li Inter možda mogao više ove jeseni u toj borbi za vrh s Goricom ili je ova situacija na tablici nekako realno stanje stvari? Pa uvijek se može malo više, ali uvijek se može i da vam se zadesi da budete i loši. Međutim, Inter je ovu sezonu čak možda malo iznenadio s obzirom da je ostao bez dosta igrača u ljetnom prelaznom roku i onda malo su se čak i skupljali. Na kraju su i jako dobar rezultat napravili, jako dobre temelje imaju za proljeće da mogu napasti i samu Goricu i biti u gore u vrhu da idu tamo gdje oni žele u prvu ligu. Malo možda im je kadar pretanak bio jer su imali, usudim se reći, 12-13 igrača koji mogu pratiti taj ritam i koji su, ajde pod navodnicima, drugoligaški igrači. Ovo drugo je sve mladi igrači gdje su oni na kraju i rotirali dosta mladih igrača jer su im se neki glavni povrijedili, tako da mislim da imaju dobru podlogu za proljeće. Da, s tim da je kadar zapravo dosta tanak, se složio i gospodin Toplak kad je bio ovdje naš gost. Jednostavno nije momčad mogla pratiti više taj tempo dobrih rezultata, kao recimo u periodu od 2. do 12. kola, kad su u 10 utakmica imali 7 pobjeda i 3 remija. Nakon toga je došlo do tog jednog pada. Pa mislim, logično je, su se raubali, cijelo vrijeme su igrali u tom ritmu njih, karikiran 10, 12, 13 igrača i onda je normalno došlo do povreda, do kartona ovoga i onda im se sve malo poremetilo. Tereni su postali im loši i normalno i teže igrati sve. Oni ga isto nekakvu igru di očiju igra, di traži posjed lopte i tako da realno je ovo što je pokazala tablica. Da, Inter ima dakle 2 boda manje od Gorice, ali jednu odigranu utakmicu više. Jesen su ipak završili u pozitivnom tonu. Inter se oporavio od poraza u Velikoj Gorici jednom uvjerljivom domaćom pobjedom protiv Bistre rezultatom 3-0. Pogledajmo sažetak te utakmice, a onda se vraćamo u studio. Posljednje kolo u ovoj godini u lokalnom derbiju koji je kupio solidan broj gledatelja, u Zaprešiću su odigrali domaći Inter i gostujuća Bistra. Sasvim zasluženo pobjedili su Interovci i to s 3-0, a kako je sve izgledalo pogledajte kroz oko naše kamere i komentari trenera. Ja sam znao da je Bistra dosta kvalitetna, hoće igrati, tehnički su potkovani i ako ćemo im dozvoliti da ćemo imati problema. Sva sreća, dobro smo se postavili, mi smo zakontrolirali igrom, tako da Bistri bih stvarno htio od srca da ostane u ligi. Evidentno je da se dogodio pad negdje na sredini ovoga jesenskog dijela i to je evidentno. Najgore je kad u momčad se uvuče neka apatija i to je, mislim, najveći problem psihološki. Takvih problema sigurno nije imao prvi strjelac Intera i prvi strjelac lige Ilija Nestorovski kada je u 30. minuti na fini ubačaj Filipovića lagano glavom pospremio loptu u mrežu gostiju. Sasvim zaslužena pobjeda Intera, vidi se da su kvalitetnija momča, to na kraju krajeva i pokazuje tablica. Mi smo se pokušali nametnuti nekakvom agresijom. Nažalost, evo, presjekao nas je taj prvi gol, drugo poluvrijeme moram priznat malo puno bolje to izgledalo. Ali velim, onda primiš taj drugi gol koji te još velim dotuče i na kraju nažalost više nije bilo snage za nekakav preokret.
Pa odigrali smo jako dobru utakmicu, jako dobro, kontrolirano, 90 minuta, prvo poen čak puno, puno bolje, brzo smo igrali kombinatorno i s obzirom kako stanje bilo ekipe prije utakmice, samo ja znam zbog čega, dečkima skidam kapu. Odigrali su karakterno, pokazali su da su fajteri i stvarno sam ponosan na njih. Lijepa utakmica, zaslužena pobjeda i završetak uspješne polusezone. Drugi gol za Inter postigao je u ovoj sezoni odlični Blažević, a zanimljiv komentar i svoje viđenje dosadašnjeg prvenstva dao je prvi topnik lige. Mi, realno, mi smo puno bolji od Gorice, igramo puno bolji nogomet, nismo imali sreće na neke utakmice i zato smo tu jedan bod ispred. Gorica spored mene igra jedan od najlošijih nogometa u ligi, ali to vidi da mu daje rezultate i... Dosta se toga vrti oko njega u Interu i bit će sigurno ključni igrač u nastavku prvenstva. Pa da, prvi sam strelac lige, normalno da hoću nastaviti ovako da ova go serija nikad ne prestane, no kako što znamo svaki uvek neki put prestane ta serija, ali nadam se da u brzo vrijeme da neće to biti. Ostaješ u Interu? Realno nisam siguran još, idem kući malo razmisliti pa vidjet ćemo šta dalje, ali ne mogu ništa reći sad momentalno. Ponovno smo u studiju, cijenjeni gledatelji, vidjeli smo tu uvjerljivu pobjedu Intera protiv Bistre, 3-0 na kraju, gospodine Mužek, rekli bismo očekivano. Pa očekivano i mislim Inter je pokazao zašto je u vrhu drugoligaške kolone. Mislim da je Bistra jako pala na kraju, koji su razlozi, to je njihovo, ali sigurno je da imaju i dosta potencijala i dosta dobar kadar igrački. Šta se tamo dogodilo, nisam baš puno upućen, ali šteta za Bistru koja je došla u drugu ligu, koja je uvjerljivo tamo bila u trećoj ligi. Ali oni su jako dobro krenuli u sezonu i činilo se da su brzo pohvatali te konce drugoligaškog nogometa. Onda se dogodila jedna neočekivana smjena trenera, možemo reći i sad veliki pad u završnici polusezone. Nisu pobjedili od 11. kola, a nakon toga su u 6 utakmica osvojili samo 2 boda. Da, rekao sam na početku, lijepo im je krenulo, imali su elan druge lige, svi su bili motivirani ovo, nešto im se prelomilo, sad šta, to je sad za analizu njihovu koju će najvjerovatnije napraviti, pa će naći gdje su pogriješili, ali ja još uvijek vjerujem da oni, mada imaju 15 bodova, da nisu za otpis, jer čak mislim da prvo kolo igraju sa hrvatskim dragovoljcem kući, ako pobjede tu utakmicu, može se opet zakomplicirati i tablica i bit će njima lakše i nama će biti ljepše gledat nogomet kad više klubova se bori za opstanak nego da se sve zna nakon par kola. Bistra je sad pretposljednja na tablici s 15 osvojenih bodova, iza nje ostalo je samo Lučko na 11. U posljednjem ovom jesenskom kolu Lučko je gostovalo u Imotskom i poraženo je rezultatom 3-1. Mislite li da su Bistra i Lučko glavni kandidati za ispadanje s obzirom na trenutno stanje na tablici ili da Proljeće možda ipak nudi nekakvu nadu za ta oba dva kluba? Pa sigurno da Proljeće nudi nadu, ali zaostali su jako puno. U stvari Lučko je zaostalo jako puno, ipak je 8 bodova jako puno, dok za Bistru ne bi se složio. Međutim, nogomet je čudan. Evo sad vidjeli smo Rudeš u protekla 2 kola osvojio 6 bodova, bili su dole pri dnu. Odmah su se gore digli, znači 2-3 vezane pobjede im jako puno donose, a to je ono što sam rekao, pobjede kod kuće i idu na gostovanju neku uzmu 3 boda da ne igraju stalno svi zatvoreno, ne znam, nek ljudi malo hrabrije odigraju, osvoje 3 boda, opet sljedeću igraju kući, pobjeda kući, to je već 9 bodova, vi sa 9 bodova ste već oho na tablici napredovali, tako da ne bi ih otpisao. Pogotovo mi isto žao, mi smo ovdje vezani za to Lučko i za Bistru, svi su to u klubu i tu oko nas. Tako da mi je žao Lučkova koje je napravilo vrhunske uvjete, imaju možda čak i među boljima uvjete, lijepi stadiončić, da ispadnu u treću ligu, bilo bi malo žalosno, mislim ne za druge, neko drugi će ući, ali s obzirom na uvjete bi mi bilo žao da oni ispadnu, ali neko mora. Za komentar te utakmice u Imotskom, ali općenito ove polusezone Lučkog, zamolili smo trenera Darija Bašića, pa poslušajmo što nam je rekao. Ono što smo znali i očekivali da igramo protiv jedne ekipe koja je domaćinski uvijek nastrojena, takva je kompletna atmosfera u Imotskom, znači od njihovih navijača, igrača koji stvarno su jedna domaćinska
momčad. Mi smo tamo krenuli sa jednim fondom nešto više juniora. Juniora je bilo u momčadi i očekivali smo da ćemo možda malo pas pod taj pritisak. Iako sam početak utakmice je dosta obećavao i promašili smo jednu dosta izglednu šansu na 0-0. Nakon toga dosuđen kazneni udarac za domaćina i tu smo se malo poljuljali, jer teško je na takvom domaćem terenu kad domaćina jednostavno je taj pogodak digao, a nas u jednom dijelu malo bacio nazad. U drugo poluvrijeme smo dosta dobro ušli, iako smo nekako nespretno primili drugi gol. Uspjeli smo se čak i vratiti, smanjili smo rezultat na 2-1 i imali smo nekoliko izglednih prilika i situacija koje smo trebali kvalitetnije bolje riješiti, ali ipak na kraju izgleda da taj danak neiskustva i u to što je u ekipi s jedne strane veliko bogatstvo, da je bilo 6 juniora, od toga 4 su bila u prvi 11, sigurno je veliko bogatstvo, ali s druge strane eto, rezultatski se uvijek taj danak tome plaća. Što se tiče same ove polusezone za Lučko, ona je ispod normalno očekivanja koje smo imali na startu, iako nismo znali da će nas i kroz tu cijelu polusezonu pratiti ti problemi koji su nastali, koji su iz kola u kola sve više rasli, znači i po pitanju jednog dijela administracijskog, financijskog, pa smo imali malo i problem gdje su neki igrači i otišli, sve nas je to poljuljalo i sve to ostavilo traga na momčad i na kraju krajeva na rezultat. Ono što kažem, nije sve uvijek ni tako crno. Ono što je, uspjeli smo isprofilirati par mladih igrača od Aralice, Vragolovića i sad još u zadnjih par utakmica nekoliko juniora, koje su sigurno jedno bogatstvo i budućnost Lučkoga. Nije nas niko niti nadigrao, nije nas niko ni toliko razbio, što opet obećava i postavlja jedan temelj za ubuduće, gdje se, ukoliko znači se pojačamo sa par iskusnih igrača, ako uspijemo riješiti neku problematiku koja je trenutno u klubu, mislim da možemo loviti priključak u tom proljetnom dijelu i da Lučko kao klub ima šanse da se spasi, da zadrži drugoligaški status. Ono što je vezano za neka naša očekivanja, da napravimo jednu, ajmo reći, kvalitetan rezime ove polusezone, da probamo ojačati se sa par iskusnih kvalitetnih igrača po pitanju ajmo reći tog igračkog kadra, naravno da igrači koji imaju iskustva igranja druge lige i koji nam mogu pomoći uz ovu našu mladost, proći jedne dobre pripreme, kvalitetno se pripremiti i pokušati od prvog kola loviti bodove koje za nas živo znači i možemo reći da će biti na proljeće za Lučko svaka utakmica kvalifikacijska. Mislim da možemo konkurirati i da možemo očekivati da ćemo se do zadnjeg kola boriti normalno za taj drugoligaški status, ali ja sam velikog vjere i velikog uvjerenja da se možemo spasiti, da hoćemo spasiti, da će se i druge godine u Lučkom igrati drugoligaški nogomet. Evo, čuli smo trenera Lučkog, Darija Bašića. Inače, golove za Imotski na toj utakmici postigli su Mrkonjić, Krištić i Todorić. Važna pobjeda za Imotski, utakmica, odnosno 3 boda koje su taj dalmatinski klub malo udaljila od donjeg dijela ljestvice i primaknula ih sredini, osigurala nekakvu lagodniju zimu, ovu zimsku stanku. Malo lagodniju, ne jako puno, malo lagodniju, međutim, kažem, imaju 19 bodova, mislim da neće baš mirno spavati, ili moraju ipak se i oni možda pojačati. Međutim, oni su partneri sa nogometnim klubom Split, tako da za njih neće biti problema, mislim, pojačati svoje redove ako procijene da trebaju pojačati. Već ste malo prije spomenuli, odličan posao u završnici ovog jesenskog dijela napravio je Rudeš. U 17. kolu pobjedio je Bistru u gostima, u 18. kolu s 3-0 Segestu. Golove su postigli Begić 1 i Žak 2. Rudeš je skočio na visoko 6. mjesto s tih 6 bodova. Jedan jako dobar plasman za njih nakon jedne, možemo reći, problematične jeseni. Da, mislim, odličan plasman s obzirom da su prije 2 kola imali 15 bodova i da su zajedno sa Bistrom igrali čak derbi koji su pobijedili i odmaknuli se od Bistre. Sad su to još potvrdili sa Segestom. Imaju 21 bod i isto malo mirniju zimu. Međutim, i oni isto će morati poraditi na svojim pojačanjima, na stabilizaciji svoje ekipe, da zadrže tu poziciju koju sigurno žele, kod i hoće ostati u ligi, da mirno plove proljeće. Za Rudeš su mnogi tijekom jeseni isticali da zapravo ima momčad koja vrijedi više od ove pozicije i da im je zapravo u dosta utakmica nedostajalo sreće, da su bili bolji, imali više prilika, igrali nerešeno ili gubili.
Dobro, ja sam gledao i par utakmica njihovih, istina je da oni imaju, da oni naprave šanse, međutim ne zabiju šanse, to je tako u nogometu, ne zabiju. Sad su, jučer su pobijedili Segestu sa 3-0, a Segesta je bila u prvi 20 minuta puno bolja ekipa, imali su svoje šanse. Nisu zabili, Rudiš je kasnije zabio, pobijedio, tako da opet se sve vraća na ono, tu si imao sreće, tu nisi imao sreće. To je tako. Segesta je doživjela dva poraza sad za redom na kraju ovog jesenskog dijela u Vinkovcima i u Rudešu. Malo su možda pokvarili dojam jedne dobre jeseni za njih jer par kola unatrag su bili vrlo visoko plasirani na tom šestom mjestu. No i dalje su dobri, sedmo mjesto za njih, 20 bodova i ipak donekle razlika u odnosu na taj samo začelje tablice. Pa jesu, da. U jednom momentu su bili jako dole nisko, jedna su promijenili trenera ili otišao trener Simunić. Došao je mladi Bojinac, njihov sportski direktor, koji je super napravio dobar rezultat. U tom momentu imali su par vezanih pobjeda, nerešeno pobjeda, ne znam sad točno, i odličan poredak na tablici, gdje ih je digao gore, čak su bili, ne znam, peti, šesti. Ovo je za njih jako dobar rezultat jer su pretežno tamo domaći igrači i normalno znamo i svi kakva je situacija u Sisku, da i nemaju novaca i firma je tamo, ona njihova INA ili šta je već u problemima. Tako da, s obzirom na sve njihove probleme, a to su najveći problemi financijski, da oni jako, jako dobro stoje na tablici. Da, oni ne kriju da im je zapravo jedina ambicija ostati u drugoj ligi. Da, velim, ostati u drugoj ligi i sad daj Bože da ta rafinerija isto ostane, da oni su im jedni od većih sponzora. Ja mislim da ih oni mogu malo i popratiti, da imaju sigurnost nekakvu i da ostanu u toj drugoj ligi. Ostala nam je još jedna utakmica za prokomentirati, to je dvoboj Dugopolja i Sesveta koja je završila rezultatom 1-1. Domaćini su vodili od 6. minute golom Vitajića, a u 4. minuti sudačke nadoknade igrač s klupe Ante Kulji donio je Sesvećanima jedan bod. Oni su tako nastavili dobar niz i preuzeli su 3. mjesto ispred Cibalije, iako imaju isti broj bodova. Da, njima je sada, Sesvetama je sada super i pozicija i imaju dosta mladu ekipu. Naravno imaju dobrog trenera koji je to sve posložio i napravio nekakvu čistku u njihovim redovima prije 4-5 kola, koja je na kraju donijela i nekakav pomak i od tad su i krenuli sa tim boljim rezultatima. I super su na tablici, imaju isto finu podlogu za proljeće. Da li će oni napasti isto to drugo ili prvo mjesto, to je na njima, to će oni vidjeti, procijeniti da li im se isplati, ali oni, moramo naglasiti da oni imaju odlične uvjete. Oni imaju uvjete koje Gorica, na primjer, momentalno nema. Oni imaju reflektore, Gorica ih nema. Gorica će jako puno morati uložiti u infrastrukturu ako hoće dobiti licencu i to sve. A Sesvete sad na upravi njihove da se izjasne i da vide da li će krenuti na taj veliki korak. Slažete li se da je uz Goricu momčad Sesveta vjerojatno najatraktivnija za gledanje? Je, mogu reći da su atraktivni i mladi, poletni, puni želje, tako da mogu reći da i meni se osobno dosta sviđaju kako igraju i kako djeluju na terenu. Evo, momčad Sesveta je i najefikasnija momčad druge Hrvatske nogometne lige. Možemo pogledati i grafiku koja to dokazuje. To je dakle napadački učinak momčadi. Sesvete 30 golova postignutih u 16 utakmica. Odmah to prati Gorica, 28 pogodaka u 16 utakmica. Zatim Inter, 27 pogodaka u 17 utakmica. I onda slijede Cibalija, Dugopolje, Rudeš, Hrvatski dragovoljac. Napadački najslabije momčadi su Lučko i Bistra, to pokazuje i tablica. Lučko 13 pogodaka u 16 utakmica odigranih i Bistra samo 12 pogodaka u 16 utakmica. To je 0,75 pogodaka po utakmici. Vrlo neefikasno. A vrlo neefikasno, ali moram opet reći za Lučko, donekle razumljivo. Oni su stvarno opet izgubili jako puno igrača u ljetnom periodu. Bistra je ušla u ligu, znači imala je elan jedan, imali su želju i dosta igrača su doveli, što neću reći da su bezimeni igrači koji imaju nekakvi ime nekakvo i pedigre nekakav. Čudi me za njih da su tako malo golova zabili. Za Goricu me ne iznenađuje, ali opet kažem, to je njihova orijentacija na takvu igru ili ne znam sad što je njima, di je tu problem kod njih.
možemo još pogledati i pregled efikasnosti utakmica po klubovima. Dakle, najviše pogodaka padalo je na utakmicama Sesveta, čak 3 po utakmici u prosjeku, 48 golova na njihovih 16 utakmica. Tu je blizu hrvatski dragovoljac, 49 golova ukupno na 17 utakmica. Hrvatski dragovoljac ima gol razliku 20-29. Vidite dalje, Imotski, Segesta, Inter. Zanimljivo, Gorica je dosta nisko zbog tog jako malog broja primljenih pogodaka, samo 10, a na dnu te tablice Dugopolje samo 2,06 pogodaka po utakmici, gol razlika 20-15. Dugo je Dugopolje imalo najbolju obranu lige, to ih je držalo pri samom vrhu, malo su sad posustali možda pred kraj prvenstva ovog jesenskog. Pa dobro, to je njihov način igre, gdje oni, mislim, i sve ekipe sa juga dole, i prošle godine i Mosor i Šibenik i Dugopolje i Imotski, svi oni igraju jedan jako čvrst nogomet, gdje i jako malo golova pada. Evo, pogotovo Dugopolje koje su imali, ne znam, u prvih 8 kola, ja mislim da su oni zabili na 7-8 golova samo. A primili su 2 ili 3, mislim. Ali dobro, to je isto kvaliteta jedna te ekipe. Oni su to dosta dugo držali, međutim, i tome dođu jedan put na minu, imali su i jednu utakmicu, ja mislim, ne mogu sjetiti da su izgubili s malo većim rezultatom. Ali dobro, ekipa je takva kakva je, orijentirana više na defanzivu. Uvijek zabe nešto iz prekida, iz nekakvih kontri, ovako, i to je ok. Svaki se prilagodi onome što ima. Dugopolje je na 5. mjestu, 9 bodova iza Gorice uz odigranu utakmicu više. Mislite li da oni još tu mogu nešto napraviti u samom vrhu tablice ili da će do kraja sezone se oni zadovoljiti plasmanom u sredini tablice? Pa mislim, ne vjerujem da oni imaju i želju. Možda imaju želju, ali ne vjerujem da se mogu uplesti u borbu za sam vrh. Ali da će biti ovima iz vrha jako težak protivnik, to je sigurno. I kod kuće i na strani. Znači, Dugopolje jedna, što smo konstatirali malo prije, jako, jako čvrsta ekipa koja ima jako dobre igrače, imaju svoj sistem trenera koji igra tako kako igra, znači sa tom čvrstinom, i to je u redu. Znači, oni je po meni će ostati tu gdje jesu, možda će idu gore stepenicu dvije više ili stepenicu dvije niže, čak sumnjam da idu niže, možda idu samo gore, ali to je to. Još je po nečemu specifična momčad Dugopolja. Naime, Dugopolje i Segesta koristili su najmanje igrača u ovoj polusezoni, po 21, a Gorica je prva do njih s 22 igrača. To su dakle 3 momčadi, možemo reći, koje su imali najstandardiziraniju momčad tijekom ove jeseni. Pa ja ću malo drugačije to možda reći. Oni su, znači, i Dugopolje i Segesta su možda i ograničeni malo sa igračkim kadrom. Šta hoću reći? Hoću reći da su oni možda iz malo manje sredine. I tu je ograničen broj igrača kvalitetnih koje vi možete dovesti. Uzimo sad, ne znam, i Goricu koja je tu Zagrebu blizu, ne znam, Sesvete pogotovo, Cibalija tamo, bazen Vinkovački, Rudeš iz Zagreba, Dragovoljac iz Zagreba, i oni imaju jako veliki roster. Ako neko poredi sa jedan igrač, oni su u stanju odmah dovesti 2 igrača koja su željni dokazivanja, ne znam. To ova dva kluba možda nisu u toj mogućnosti. I onda imaju normalno manje igrača koriste. Na drugoj strani te tablice je Lučko, čak 31 igrač je nastupio za taj klub tijekom ove jeseni. Evo, to sam sad upravo rekao. Oni su napravili jednu veliku promjenu u ljeto sa tim igračkim kadrom i oni još uvijek sebe traže. Nažalost, traže se, ali ima jako malo bodova. Znači, tih 31 moglo je biti 51 igrač opet kad su bodovi, skromni bodovni učinak imaju. Možemo sad baciti pogled malo u proljeće. Po vama, kako ćemo natjecanje gledati? Tko je favorit glavni za osvajanje druge lige? Pa, da je ostao gospodin Lončarević u Gorici, odmah bih rekao bez razmišljenja da će Gorica biti siguran prvak. Ovako je ono stavio jedan ogroman kapital u Gorici i na taj kapital ja mogu reći da su oni favorit broj 1. Međutim, šta će biti u zimi, to ne znam. Drugi kandidat mi je sigurno Inter, koji ima i želju i sve. Sad, da li će oni smoći, financije su u svim klubovima jako, jako teške, to svi znamo. Da li će oni to uspjeti? Ja se nadam da hoće, jer mislim, to je nekako, sam dosta i vezan za taj klub i želim im da uspiju i da probaju oni ići gore. Sad, jako teško će biti bilo kojem klubu koji će biti drugi na tablici, jer igra kvalifikacije sa prvoligašem. Di su naši prvoligaši, ja mislim, korak
korak ispred drugoligaša, tako da će onaj koji će ići u kvalifikacije bit će mu jako teško da uđe. A sigurno će se tu i Cibalija umiješati, mislim umiješati, oni su umiješani tu gore i Sesvete koje će htjeti biti na te prve dvije pozicije. A ostali klubovi, sem Dugopolja kojeg mislim da će biti zadržati ovu svoju poziciju koju ima, ovi svi drugi klubovi su, ja mislim, će biti u borbi do par kola prije kraja. Pred nama je sad dugačka stanka, gotovo 3 mjeseca, tamo negdje u siječnju će momčadi krenuti s pripremama. Možda nam reći iz trenerskog kuta, kako je to pripremati 2 puta momčad praktički iznova, jer sad mjesec dana su igrači van klubova, slobodni su, imamo baš takav sustav natjecanja u Hrvatskoj, što zbog uvjeta i tako dalje, da je sezona podijeljena u ta 2 dijela i da se 2 puta prolaze pripreme. Kako je to sad iznova nastavljati? Bi li možda bilo lakše da to sve ide nekako u kontinuitetu? Pa dobro, bilo bi lakše, ali mislim, činjenica je da mi ne možemo zbog naših vremenskih uvjeta kakve vladaju ovdje kod nas, da igramo u jednom komadu ko ne znam, Englezi, Italijani, Španjolci ili ne znam ko. Tako, mislim, mi smo sve već navikli, to nam je već nekakva rutina, iće opet sve svojim tokom kako je išlo do sada. Malo je, možda igračima se više raubaju zbog tih priprema i u ljeto i u zimu, ali jednostavno to je tako kod nas i ne možemo tu ništa promijeniti. Sad bilo bi sigurno bolje da imamo svi bolje uvjete za te pripreme, ali što je tu je, neko će trenirati malo bolje, koji imaju umjetnu travu, njima će biti lakše sigurno jer će biti snijega i blata i svega, a ovi ostali koji nemaju, oni se snalaze na razno razne načine. Da vam ne govorim di se trenira u Zapršiću, di se trenira u Gorici. Za oba dva kluba znam kad sam jako blisko vezan s njima da treniraju i opće je čudo za Goricu, ma i za Inter isto opće nema govora, treniraju iza gola. Znači oni 2 mjeseca ili mjesec i pol zadnjih, oni treniraju iza gola. Gorica je još tu u gore situaciji od Inter Zapišića, jer iza gola imaju podijeljeno igralište, ili ima ona za koplje bacat, imaju onu atletsku betonsku izbetonirano. Tako da oni, mislim, to je strašno kak se klubovi moraju snalaziti, ali velim, to je tako od nas, svi smo na to navikli, s tim se nosimo i imamo čak i dobre rezultate. Trebali bi neke trenere velike dovesti kod nas, pa nek oni kod nas naprave rezultate. Još jedno pitanje vezano za drugoligaški nogomet. Dosta je mladih igrača koji se pojavljuju u klubovima. Sad negdje je to volja klubova da daju priliku mladima, negdje jer su na to prisiljeni, jer si ne mogu priuštiti nešto drugo. Je li po vama druga liga jedno pogodno okruženje za razvoj mladog nogometaša i da li je to dobra stepenica za njega za dalje? Pa sigurno da je, pa gledajte, druga liga je ipak druga liga. Bilo gdje, kad kažeš otkud si došao iz druge lige, već ljudi ono kažu ova druga liga. Sad bez obzira kakva je kvaliteta i ovo, sigurno da je pogodno. Međutim, kod nas igrači isto moraju shvatiti da nije samo doći u drugu ligu i ja sam igrač. Ti u drugoj ligi nećeš ništa zaraditi. Znači, tebi ova druga liga je odličan poligon da negdje iskočiš, ali da se držiš iz škole. Ako ostaneš samo igrati u drugoj ligi, znači, proćeti godine, proćeti sve, školu nisi završio ili neke stvari, zaraditi nećeš novac nekakav, nikakav u biti, samo ćeš preživljavati. Tako da svim mladim igračima i savjetujem, ako igrate u drugoj ligi, držite se škole, probajte gurati jedno i drugo, siguran sam da se može jedno i drugo. I onda da imate sreće koje svima želim, da eventualno skoče u prvu ligu, da zađu van i da si onda nešto osiguraju. Ali ovako, živjeti od druge lige ne može, siguran sam, nijedan klub u Hrvatskoj. Prvenstvo se dakle nastavlja nakon otprilike 3 mjeseca, posljednjeg vikenda u veljači, odnosno već na početku ožujka. Možemo pogledati i parove sljedećeg 19. kola. Gorica će ugostiti Imotski, Cibalija dočekuje Rudeš, Segesta protiv Intera u Sisku, Bistra hrvatski dragovoljac, Lučko Sesvete, a momčad Dugopolja bit će slobodna i imati nešto duži taj zimski odmor. Gospodine Mužek, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji i na vašim komentarima o drugoligaškim zbivanjima. Hvala i vama i želim svima dobre pripreme i da uđu spremni u proljeće. Poštovani gledatelji, evo toliko vezano za ovaj jesenski dio natjecanja druge hrvatske nogometne lige. Nadam se da ste uživali uz Kreator TV i u izravnim prijenosima utakmica, jednako tako i u ovim tjednim emisijama u kojima smo se osvrtali na sva događanja. Budite s nama ponovno u proljetnom dijelu polusezone. Hvala vam na pažnji i doviđenja.